Sunce, more i snijeg. Peppa i George spremaju se na spavanje. Peppa, George, sutra ćemo autobusom otići na izlet do obale. Možemo graditi dvorce. Mene veseli plivanje. I mene. Vremenska prognoza kaže da će biti sunčano. Laku noć, Peppa, laku noć, George. O, počelo je snježiti. Jutro je. Jupi! Sunčano je! O, snijeg! Preko noći napadalo je mnogo snijega. Snijeg, mama! Snijeg, tata! Snijeg, snijeg, snijeg! Što? Svejedno ćemo ići na izlet do obale, zar ne? Pa provjerimo koliko je snijega napadalo. O, kamo je nestao tata? O, to je hodajući snjegović! Smrzavam se. Hodajući snjegović koji govori.